kolektivno društvo. Žeđ za životom. Dobar dan, dobrodošli u još jednu emisiju Kreativno društvo Žeđ za životom, što znači da je četvrtak, rano popodne, a kao i uvijek pozdravljaju vas Dražen i Žele. Kreativno društvo Žeđ za životom je emisija koja priča o apsurdima potrošačkog društva unutar kojeg živimo, a dotaknemo se i te neke budućnosti koje bi mi kao čovječanstvo mogli izgraditi, jedna prekrasna, prelijepa, koja ne pati od apsurda kojih danas imamo hrpu, već kreira društvo koje je dostojno života za svakog čovjeka, za svakog pojedinca, za svako živo biće, a mi smo ga eto nazvali kreativno društvo. Pa evo, u početku ove emisije popričajmo još malo ili opet ili ponovo o apsurdima potrošačkog društva, i to o nečem toliko apsurdnom da rijetko tko to uopće i spominje u medijima, možda zato što nije baš popularno pričati o apsurdima, a o čemu je ovog puta riječ? O nogometu. Evo, tek jučer na društvenim mrežama ili ne znam točno gdje, naletio sam da je Hajduk u nedjelju igrao pred punim stadionom s Rijekom. Nekako sam čak i bio ponosan na samog sebe što me je ta vijest izbjegla 3 ili 4 dana, to jest da u biti nisam uopće bio dio te neke velike priče u vezi svega toga, izbjeglo me sve to skupa, a izgleda evo da u Hajduk su došli Ivan Perišić i Josip Brekalo, dvije internacionalne zvijezde nogometa, pa je to podgrijalo malo navijačku atmosferu da se napuni cijeli Poljud. Ipak, eto, Hajduk je izgubio 2-1, razočarenje ponovo. Ne znam kako su se osjećali svi ti navijači koji su došli na stadion. Je li im se čini možda da su izdani, da su uzalud potrošili svoje vrijeme i novac? Jesu li uopće svjesni da su prevareni, jer niti su vidjeli dobar nogomet, niti su vidjeli pozitivan rezultat, samo razočarenje? Ali, evo, ja volim postavljati takva pitanja, sve da je Hajduk pobjedio, što ti kao navijač možeš dobiti na tom stadionu? Ponos nekakav, kakav ponos možda da si pobjedio ili da su tvoji pobjedili i da čak i ti imaš možda neku zaslugu u svemu tome. Možda su oni pobjedili, ali ja kao bivši navijač znam da ti jedino možeš izgubiti. A šta možeš izgubiti? Puno toga. Vrijeme, novac, pažnju, energiju. Inače, javne ličnosti, a to su danas i nogometaši, žive od pažnje koju ljudi daju toj osobi, bez obzira da li je ta pažnja pozitivna i podržavajuća ili je obrnuto. Ne znam jeste li primijetili da nogometaši primaju ogromne plaće za gotovo ništa, recimo to tako. Istina, trude se, treniraju, ali gotovo ništa ne daju javnosti, običnom čovjeku. Nitko ne živi bolje ako Hajduk pobjedi, osim uposlenika. Zašto nogometaši diljem svijeta zarađuju milione, pa čak i oni potpuno nepoznati ili prosječni? Zato jer su obasuti pažnjom stotina miliona ljudi. Nekima od tih je nogomet i navijanje doslovno osnova života i sve se u njihovom životu vrti oko toga. Split i navijači Hajduka su odličan primjer tog, pa recimo, zavodljivog ludila, energije uložene u projekt koja ne donosi nikakvu dobit osim profesionalcima. Stoga, nogomet je zapravo u biti jedna ogromna industrija koja živi od pažnje ljudi, a ta je pažnja prevelika i to nezasluženo. I
Inače, nogomet je običan biznis koji nešto prodaje, a ljudi svojom pažnjom kupuju. Ipak, nejasno je što potrošač dobije kupnjom nogometnog zanosta. Koji proizvod ste platili i čime taj proizvod oplemenjuje vaš život? Nogomet je biznis u kojem dominiraju novci, pa će igrač bez obzira na veliku ljubav s navijačima otići u drugi klub koji mu ponudi više novca. Dakle, generalno govoreći, u dućanu kad nešto kupiš, nešto i dobiješ, na nogometnom stadionu, evo, ja nemam blage veze šta. Klubovi se danas vode kao firme u kojima se na neke razne načine izvlači lova i često direktori i uprava klubova gledaju što je dobro u njihovom osobnom interesu, a ne u interesu kluba. Prodaju se dobri igrači, kupuju bezvezni jer netko na toj prodaji i kupnji zarađuje. Kladionice određuju rezultate, a namještanje istih je, recimo to tako, svakodnevna pojava, pa to je sasvim normalno u potrošačkom društvu da menadžeri koji nikad nisu loptu u životu dotaknuli vedre i oblače nogometom. Naravno, u nogomet se miješa i politika, jer dijelova tu je i politika. Također i socijalno-obavještajne agencije putem nogometa okreću pažnju od stvarnih problema i kriminala u društvu, a potiče se jedan socijalni eksperiment koliko su ljudi spremni kupovati maglu na nogometnim utakmicama. To je danas čak i postao neki trend, jer ako ne pratiš nogomet, čudan si, a ako ne piješ i ne družiš se sa drugima uz utakmice, možeš biti čak proglašen asocijalnim. Inače, nogomet je vrlo sličan politici. Politika u pozadini radi nešto sasvim drugo od onog što se prezentira i što ljudi misle da bi ona trebala raditi. Političar je uglavnom tu radi vlastitog interesa, javni interes mu je tamo negdje zadnja rupa na svirali, nogomet se u svojoj biti ne razlikuje od toga. Pa evo, mogu reći da u ovom trenutku, u vremenu, je nogomet u globalnim razmjerima najveći socijalni eksperiment ikad napravljen. A svaki socijalni eksperiment koji je financiran u potrošačkom društvu za svrhu ima podjarmiti ljude interesu konzumerizma, zatupiti ih do mjere fanatizma i nerealnog pogleda na društvo u cjelini, kao i kontrolu populacije i njenog kritičkog promišljanja. Navijanje, a evo promislite malo baš isključivo o značenju te riječi, šta znači zapravo navijati, je postala religija sa nekom vlastitom svrhom. Ljudi se okupljaju na utakmicama kao razlog za druženje, pijenje, jedenje, emocionalne izboje, te beskrajne rasprave o utakmicama, promašajima, pogocima, stalno emitirajući pažnju u tom smjeru, a što je opet plaćanje vlastitom energijom za nešto što nema praktičnu svrhu u stvarnom životu. Religija je inače sama sebi svrha i kao i svaka ne daje ono što obećaje, već kao i svaki biznis živi od ljudi koji posjećuju hram, to jest svetište. Tako je i nogomet, evo ovdje nama blisko, postalo kao neka svetinja. Pogledajte bezbrojne grafite po ulicama u kojima se Hajduk izjednačava sa srećom, sa vječnim životom, sa ljubavlju i svrhom života. Čak se govori i da bi neki za njega život dali. Možda se to i ne shvaća ozbiljno, ali ipak u nekom generalnom smislu, nažalost mi se čini da je fudbal u potpunosti promašen. U
nedjelju na već spomenutoj utakmici u kojoj je Hajduk izgubio 2-1 bilo je 30.000 ljudi uživo, a pred TV-om, evo, barem još toliko, nekako minimalno da kažem, ako se osvrnemo samo na Splitsko-dalmatinsku županiju. To je brojka od 60.000 ljudi koja iznosi gotovo 15% ukupnog stanovništva naše županije. Razmišljam se kako bi brzo napredovao projekt kreativnog društva kad bi 15% ljudi navijalo za njega, kad bi samo pričali o njemu i informirali ljude. Gdje bi našem društvu bio kraj u napredovanju kad bi 15% ljudi ovog trena počelo drukati za kreativno društvo? A to je proizvod koji se uopće ne može niti usporediti s nogometom, jer u kreativnom društvu dobiješ ogroman napredak za čovjeka i čovječanstvo, dok na nogometu ne dobiješ ništa. Pa, da ne kažem baš ništa, imaju i neki koji dobijaju, zarađuju, ali oni su eto manjina. To su ti apsurdi potrošačkog društva u kojima se ljudi okreću banalnim i bezvrijednim temama, a svoj stvarni interes zapostavljaju kako bi mogli biti omađijani svijetom kruha i igara. Potrošačko društvo vodi cijelo društvo u propast, a nogomet je vrlo dobar pokazatelj tog trenda, nažalost. Apsurdi ovog sustava vidljivo su svuda oko nas. To je utopija koja društvo ne vodi nigdje i to omađijani nogometom nažalost ne vide, ne zato što su glupi, već zato jer to ne žele vidjeti, opet nažalost. Eto, inače u medijima kad se priča o nogometu uvijek je se veliča, to je popularna tema, privlačite tako publiku i tako dalje, ali zapravo u svojoj biti je nogomet jedan veliki apsurd potrošačkog društva koji krade našu pažnju, vrijeme i novac, i što prije to shvatimo, to bolje. Well, this is not a miracle, for this is
jedno društvo. Žeđ za životom. Znate li da ima poštenih političara? Ste znali to? Naravno da ih ima, ima ih vjerovatno jako puno, ali su oni uvijek nekako malo skriveni, nekako nisu na naslovnicama, nisu na TV-u, nisu u novinama, ali s vremena na vrijeme skužiš da postoje neki političari, ljudi koji su pri nekoj vlasti, ali ne dozvoljavaju tek tako lako da budu kupljeni ili da iz njihovih usta izlaze kakva lažna obećanja. E pa evo sad, prije globalnog klimatskog izvještaja, ispričat ću vam priču o jednom takvom političaru koji, istina, nije iz Hrvatske već iz Kanade. A u Kanadi su se počele događati te političke kontroverze i one se stalno nekako nastavljaju zadnjih godina, pogotovo za vrijeme mandata premijera Justina Trudeaua, a u ovog puta u glavnoj ulozi je poštena političarka Daniela Smith, koja se nalazi na funkciji premijera kanadske provincije Alberta. U tom događaju koji se zbio prošli tjedan sudjelovao je i Tucker Carlson, bivši američki TV voditelj na Fox Newsu, koji se evo kao neki standardni medijski, ne znam, medijski lik, glava kako bi ga nazvao, jednom probudio iz uspavanog medijskog sna i počeo govoriti stvari zbog kojih zapravo baš i nije bio dobro došao na medijima. Unatoč njegovoj izvanrednoj gledanosti svih njegovih emisija na Fox Newsu, Tucker Carlson je dobio otkaz. Tako to valjda obično biva, kad se probudiš pa počneš govoriti nešto što ne bi smio govoriti, ali bez obzira na to, Takaru se ne mogu zatvoriti usta, pa je otvorio privatni kanal na Twitteru i svakodnevno govori i ugošćuje razne ljude koji govore istinu skrivenu od očiju javnosti i ne libe se i javno prozvati određene političke figure. Jedan od takvih intervjua ili recimo skupa koji je bio u Calgaryju u Kanadi sudjelovala je i već spomenuta premijerka Daniela Smith. U tom prilično kratkom intervju premijerka Alberte je javno sasula drvlje i kamenje na kanadsku energetsku politiku, koja doslovno prisiljava provincije da ulažu ogromna sredstva u takozvanu obnovljivu energiju, a ova političarka na to ni po kakvu cijenu ne pristaje. Tvrdi da već imaju ogromne vjetrofarme kao i polja solarnih panela, ali da je njihova vajda u energetskom smislu doslovno minimalna, jer su totalno nepouzdani, ne proizvode struju u ono vrijeme kada je ljudima najpotrebnija. Daniela Steele je valjda, Smith je valjda političarka nekog starog kova, recimo to tako, koja još uvijek drži do toga da su ljudi najvažniji i da je njihovo mišljenje najvažnije i da se ne može dozvoliti da ljudi ostaju bez struje. Osvrnula se i na teksašku energetsku mrežu, koja je recimo na neki način preslika te mreže koju su oni napravili u provinciji Alberta u Kanadi, a koja je već pucala nekoliko puta do sada, zbog čega je dolazilo do nestanka struje, a što je po njenim riječima odnijelo 346 života. Daniela Smith kaže da je mreža u Alberti već 14 puta bila pred pucanjem i da je ona kao političar zadužena da ljudi imaju energiju dostupnu uvijek i da neće dozvoliti da to ovisi o takozvanoj zelenoj ideologiji, kako ju je ona sama nazvala.
Osvrnula se i na kanadskog ministra energetike Stevena Guilboa, bivšeg ekološkog aktivista, koji sa inženjerstvom, energijom, rudarstvom ili bilo čime što ima veze sa energijom nema doslovno nikakve veze, već je tu postavljen kao dio lijevo-zelene trči-laži politike. A dotični je ministar poznat po aktivizmu protiv energije iz fosilnih goriva i čak je bio zbog svog aktivizma i uhićen. Sad je, eto, ministar. Tako je to u potrošačkom društvu. Sjetite se brice i postolara iz Maloga mista. Jedan dan si u zatvoru, sutra si na vlasti i mijenjaju se. I tako, onda si poslije u zatvoru, pa ponovo dolaziš na vlast. Daniela je ovakvu energetsku politiku nazvala ideologijom i da je to nešto čime se ona neće baviti bez obzira na stalne pritiske lijevo-liberalne woke vlade u Kanadi pod vodstvom Justina Trudeaua. Premijerka Alberte pozvala je i Tuckera Carlsona kao utjecajnu medijsku ličnost da pomogne u, recimo to tako, legalnom smjenjivanju takve vlade koja je doslovno po njoj potpuno beskorisna. Sve je to izazvalo buru u medijima, liberali su se digli na zadnje noge, medijske kuće su izvještavale od jutra do mraka, a originalni video koji je trajao 2 sata sa tog događaja na kojem je sudjelovao Tucker Carlson je izbrisan sa YouTube-a. Moram priznat da sam jedva pronašao i ove podatke. Dakle, ima poštenih političara koji se ne daju, koji traže istinu i spremni su reći kad je vide. Inače, ovakve zelene politike koje gura ne samo Kanada, nego sve te, ne nazovimo, liberalne demokracije, ne samo da ne donose energiju, nego čak po ničemu ne smanjuju klimatske katastrofe koji su svakim danom sve veće i veće, a više će nam o tome reći Vinko u globalnom klimatskom izvještaju. Globalni klimatski izvještaj. Lijep pozdrav poštovani slušatelji i dobrodošli u ovotjedni globalni klimatski izvještaj. Znanstvenici oglašavaju uzbunu jer prema njihovim prognozama broj učestalosti snaga elementarnih nepogoda samo će rasti, zauzimajući sve više i više teritorija. Promatranja su pokazala da je između 1970. i 1979. bilo 260 poplava, a tijekom proteklog desetljeća od 2014. do 2023. već je bilo više od 1500 velikih poplava. Jasno je povećanje brojki za više od 6 puta. Količina padalina se povećava zbog zagrijavanja planeta iznutra. Ocean isparava ogromne količine vodene pare, vlaga se kondenzira i isparava, stvarajući oblake iz kojih potom padaju oborine. Anomalne promjene u atmosferi intenziviraju vremenske sustave kao što su oluje i uragani. Zbog toga oborine postaju intenzivnije. Pravi razlog zagrijavanja oceana je porast magme kao rezultat promjena u jezgri planeta. Kao što vidimo, progresija klimatskih katastrofa danas nama i našim obiteljima, našoj djeci predstavlja prijetnju s kojom se čovječanstvo ikada susrelo, a svjetska zajednica i dalje šuti i ništa ne radi. Važno je da svi shvatimo i naučimo da još uvijek postoji šansa, da još uvijek možemo sve promijeniti. Čovječanstvo treba ujediniti znanstveni potencijal i stvoriti jedinstveni znanstveni centar. Stoga svaki čovjek sada može pomoći da javnost brzo obrati pozornost na ovo. Klima je glavni razlog zašto se svi danas moraju okupiti, a glavna motivacija i prioritet su životi naše djece. U nastavku globalnog klimatskog izvještaja više o nepovoljnim klimatskim događajima proteklih tjedan dana. 25. siječnja 2024. potres magnitude 5,2 dogodio se 30 km od Malatije u Turskoj. Žarište je bilo na dubini od 8 km. Potresi su osjetili i stanovnici Sirije i Libanona. Između 24. i 25. siječnja zabilježeno je 139 seizmičkih događaja u krugu od 500 km od epicentra. Istog dana, ciklon kategorije 2
Kirili zahvatio je sjeverni Queensland u Australiji. Ciklona s udarima vjetra do 143 km na sat približavajući se obali usporila je, a kasnije u Townsvilleu udari su dosezali 90 km na sat. Oko 65.000 domova i poslovnih prostora diljem regije ostalo je bez struje, a većina u Townsvilleu. 27. siječnja 2024. u Guatemali se dogodio potres magnitude 6,1 stupanj. Žarište je bilo na dubini od 108 km. Epicentar potresa nalazio se samo 15 km od grada Chicoimulila. Uslijed toga su oštećene zgrade. Stanovnici El Salvadora također su osjetili podrhtavanje tla. Eksplozivna aktivnost na vulkanu Popocatepet u Meksiku se nastavlja. Washingtonski savjetodavni centar za vulkanski pepeo izvijestio je o stupu vulkanskog pepela koji se podigao na visinu od 6700 metara u 5.45 28. siječnja 2024. 28. siječnja 2024. u blizini Akrea u Brazilu dogodio se snažan potres dubokog žarišta magnitude 6 stupnjeva. Izvor je ležao na dubini od 621 km. Glavni uzrok potresa dubokog fokusa je destabilizacija zemljine jezgre, što izaziva kavitacijske eksplozije u plaštu planeta. Za uzvrat, oni vrše pritisak na granice litosfernih ploča i rasjeda. Danas bilježimo porast potresa dubokog žarišta, što ukazuje na opasnost za cijeli planet. 28. siječnja 2024. snažna oluja zahvatila je državu Minas Gerais u Brazilu. Pljuskovi su uzrokovali poplave. U gradu Azukena poplavna voda je stigla do drugog kata kuće. Nevrijeme je oštetilo mostove, vodoopskrbu i dalekovode. Mnogi stanovnici ostali su i bez komunikacija interneta. Istog dana kiše su dovele do poplava u državi Santa Catarina. Ponegdje je u samo sat vremena pala oko 50 mm kiše. Kiša izazvala i odrone. U poplavljenim područjima privremeno je obustavljen javni prijevoz. Dana 29. siječnja 2024. orkanski vjetrovi zahvatili su sjevernu Norvešku. Brzina vjetra dosegla je 230,7 km na sat, što odgovara brzini vjetra uragana pete kategorije. Oštećene su zgrade i dalekovodi. Tisuće ljudi ostalo je bez struje. Meteorolog Erik Samuelsen komentirao je: "Nikad nismo vidjeli tako jake vjetrove duž obale." Jučer, 31. siječnja 2024. kiša je uzrokovala poplave u provinciji Manabi u Ekvadoru. U kantonu Pedernales u 8 sati palo je 191,1 mm oborina. Rijeka Beke izlila se iz korita, poplavivši priobalna naselja i prometnice. Pogođeno je oko 200 obitelji. Poštovani slušatelji, to bi bilo sve za ovaj globalni klimatski izvještaj. Do idućeg četvrtka, lijep pozdrav! Globalni klimatski izvještaj.
when my crimes will seem almost unforgivable. I give in to sin because you had to make this life livable. But when you think I've had enough from your sea of love, I'll take more than another river. Yeah.
Civilno društvo. Žeđ za životom. Eto, pričali smo u prvom dijelu emisije o apsurdima potrošačkog društva. Pričali smo i o globalnom klimatskom izvještaju, o klimi, klimatskim katastrofama koje su svakim danom sve gore i gore. Vidimo i mi odjeke toga. U prvi mjesec temperatura u Splitu, ne znam koliko je, 17, 16, 18, 20, nebitno, jel? Sve je to nešto što zapravo nije za ljude dobro, nije dobro za društvo. Možda će neki koji se bave turizmom reći super, produžit ćemo sezonu, ali to je sve nekako škakljivo. Ipak, da ne bi ostalo sve samo na problemima, postavljamo se pitanja koje je rješenje. Rješenje je kreativno društvo. Inače, u kreativnom društvu je zamišljeno da svaki čovjek ima slobodu i mir i da u kreativnom društvu kriminal zapravo bude, da ga ne bude ono što se kaže, ili da bude sveden na najmanju moguću mjeru. U današnjem je svijetu kriminal nažalost sve prisutan, provlači se kroz sve društvene slojeve, nitko na njega nije imun. Policija, nadzor i kaznena tijela su zapravo najveći razlog zašto se ljudi već odavno nisu međusobno poubijali. I mada danas u društvu dekadencije, kad recimo moral, etika više nisu u modi, a policija i kaznani aparat su političkim utjecajem, kriminal zapravo cvjeta, nikad ga nije bilo više. Bez obzira na sve moguće civilizacijske, tehnološke tekovine, jer čovjekom i dalje dominira zvijer. Stoga je zapravo iluzorno očekivati da će se u kreativnom društvu ljudi odjednom promijeniti u anđele, te da će svi oblici kriminala odjednom nestati. Pitanje odgoja generacija ljudi u novi kreativni mentalni sklop je nešto što traje desetljećima, dva, tri desetljeća, pa je prije toga potrebno organizirati sve da bi se kriminal spriječio. To je takozvano prijelazno razdoblje, sve dok ljudi ne nauče da je kriminal kontraproduktivan, kako za njih, tako i za cijelo društvo, te neće nikome ni padati na pamet da ga čini. Ipak, do tada nešto treba napraviti. Kriminal će se smanjiti u kreativnom društvu, prvenstveno iz razloga jer će ljudi imati zadovoljene sve osnovne životne potrebe, pa oni kojima ništa više od toga nije potrebno sigurno neće činiti nikakve kriminalne radnje iz koristoljublja. Sjetimo se ipak da postoji mnogo zločina iz puke zlobe, ljubomore, strasti, osvete, želje za moći, dominacijom i tako dalje. Stoga ekonomska sigurnost ne jamči uopće da će zločini u potpunosti nestati. Zato se postavlja pitanje kako pobijediti taj životinski poriv u čovjeku jednom za svagda. Na samom početku to će biti tehnologijom nadzora. Dakle, postoji tehnologija koja je u mogućnosti pratiti bilo kojeg čovjeka, bilo gdje na planeti, pa makar se on sakrio u podzemni bunker. Svaki čovjek će biti svjestan činjenice da ga se gleda od 0 do 24 sata i neće mu pasti na pamet da čini ikakve kriminalne radnje. Beskorisno je baviti se ikakvim kriminalom kad znaš da ćeš 100% biti otkriven i kažnjen, a sve što si stekao takvom radnjom bit će ti oduzeto. Biće zabranjeno na bilo koji način iskazivati nasilje u bilo kojem obliku, udaranje, verbalno istresanje, laganje, maltretiranje, seksualno uznemiravanje itd. Kazne će umjesto zatvaranja biti javni društveni korisni rad, čišćenje javnih zahoda, javnih površina, rad u javnim ustanovama, kuhinjama i drugi oblici djelovanja za zajednicu. A kad se ti radovi obave, opet se stječe status čovjeka sa svim pravima. Ponovno kriminalno djelo povlači sa sobom gubitak prava statusa čovjeka, to jest ograničavanje njegovih prava. Možda vam se čini da je to isto, već imamo i danas,
da to imamo u ovom momentu, zapravo baš i nemamo. Javnost danas nema uvida u kriminal i kriminalne radnje, pa agencije koje se time bave po političkom pritisku mogu ne pokrenuti postupak protiv nekoga, mada postoje dokazi. To se sve zataškava uz parole da nitko nije iznad zakona i slično. U kreativnom društvu javnost će moći transparentno vidjeti sve što te agencije rade, kako ne bi bilo nepotizma, privilegija ili zatvaranja očiju na određene kriminalne radnje. Zašto je to bitno? Zato što zatvaranje očiju na kriminalne radnje je također kriminal. Općenito govoreći, postoji mnogo pitanja u vezi ovoga na koje će društvo trebati odgovoriti i pronaći model koji je najbolji za ljude, to jest za cijelu zajednicu. U tome i mogu pomoći stručnjaci, pravnici i oni koji se bave ovim pitanjima već do sada. A uz tehnologiju otvorenog koda, koju evo već imamo, bit će nemoguće baviti se kriminalom. Recimo da će u početku postojati neke rupe, ali vremenom uz aktivno sudjelovanje ljudi curenje će se zaustaviti. Kako će to točno biti uređeno? Na ljudima je kad naprave kreativno društvo. Ključno pitanje za slobodu, mir i sigurnost čovječanstva su ratovi. A ratovi svoj korijen imaju u podjeli među ljudima, prvenstveno na nacionalnoj, vjerskoj ili na nekim drugim osnovama, koje se potiču u okviru potrošačkog društva uz veliku pomoć huškačkih masovnih medija. Kad ne bi bilo država i religija ili kad se ljudi ne bi čvrsto poistovjećivali s njima, bilo bi znatno manja mogućnost da se jednoj skupini ljudi podvali druga kao neprijatelj. A svi znamo, ako nema neprijatelja, nema ni rata. Ako ljudi shvate da su razlike između nas zapravo nebitne i da svi možemo živjeti složno, jednim drugima pomagati, sva besmislena krvoprolića postat će nemoguća. A kad shvatimo da su prvenstveno ljudi, a tek onda Hrvati, Amerikanci, Egipćani ili što god, uzalud će nam neko prodavati priču da ima smisla ubijati druge ljude. Ako pojedini, možda političari ili neki drugi, počnu zagovarati sukobe, treba im osigurati neku poljanu daleko od gradova, podijeliti im određene alate ili možda neke boksačke rukavice i pustiti ih da ratuju jedan protiv drugoga ako im je već do toga. A ogromna većina ljudi zapravo ne želi ratovati. Zato su prve linije bojišnice prepune alkohola ili droga, jer zna se da će vojska zatrovanog uma lakše pucati u svoje vršnjake koje uopće ne poznaje. Da, to je istina, a rat je posljedica doktrine podijeli pa vladaj, na koju ljudi često nasjednu. A zašto nasjednu? Jer ne znaju, nemaju informacije, ne razumiju tko si, identificiraju sa svojom nacijom, religijom, ideologijom. A u kreativnom društvu, prvenstveno edukacijom, zatim otkrivanjem informacija i povijesnih podataka, ljudi će postati svjesni kako se od njih radilo majmune i kako se to radi i danas. Kad jednom postaneš toga svjestan, neće ti pasti na pamet da opet nasjedaš na iste trikove. U kreativnom društvu je život čovjeka najvažniji i ne može se ni od koga zahtijevati da gine za bilo kakvu zahtjevu ili ideologiju nametnuti od strukture koji profitiraju od rata i ostalih nedaća. Uostalom, kad živiš u društvu koje ti jamči sigurnost, materijalnu i svaku drugu, postavlja se pitanje zašto bi uopće ratovao. Uz suvremene tehnologije svijet je onako povezan što države čini, recimo to tako, nepotrebnima na neki način, a 2000 milijardi dolara koje se na godišnjoj razini troše za vojsku mogu biti na raspolaganju ujedinjenom čovječanstvu utrošene za opću dobrobit, a to je samo pitanje vojske. Osim toga, hrabrost, spremnost i odlučnost 10 miliona vojnika bit će dragocjeni za obavljanje poslova i zadataka koje će čovječanstvo voditi naprijed, ne za zauzimanje teritorija i resursa
kojih i onako već ima više nego dovoljno za sve nas. Trebamo shvatiti da pravi neprijatelj čovjeka nije drugi čovjek, nego potrošački format društva koji jača svakim novim sukobom. U zdravom društvu budućnosti ulice neće nositi imena vojskovođa i njihovih žrtava, već istinskih heroja koji su svoje živote posvetili izgradnji svijeta u kojem je rat postao relikt prošlosti, kojeg se eto trebamo i sramiti. Konačni cilj je ujedinjenje svih ljudi pod uvjetom da to ljudi sami odluče. Ako nema političkih podjela, onda vojske, naoružavanje, napad jedne nacije na drugu nema nikakve svrhe. Tko koga napada ako nema političkih opcija, ako nema granica? Tko zauzima ičiji teritorij ako sve na zemlji pripada ljudima? To je jedna paradigma koja nama sada možda izgleda nova i nerazumljiva, ali ona uopće nije nova. Ljudi su odavno razumjeli kako treba živjeti i kako se može živjeti bez ratova, a o tome smo već i u ovim emisijama govorili kada smo spominjali stare kulture koje su živjele na zemlji prije više od 6000 godina. Stoga je ta paradigma normalna i ljudska, a ovo što imamo sada je nenormalno i neljudsko. Eto, dragi slušatelji, svega ste čuli danas udrobljeno o apsurdima potrošačkog društva i o tome kako prekrasno može izgledati buduće društvo kojeg tek trebamo izgraditi. Ako želite više saznati o ovoj temi, posjetite stranicu, službenu stranicu www.creativesociety.com i možete posjetiti YouTube kanal Kreativnog društva, a reprizu ove emisije možete čuti u nedjelju na valovima Radio Brača u 12 sati ili je pronaći na YouTube kanalu Kreativnog društva. Eto, toliko za danas. Srdačan vam pozdrav i do slušanja sljedećeg četvrtka. Kreativno društvo. Žeđ za životom.